Znate, nacionalna sigurnost se zna što možemo mi imati male dileme oko toga. Ovo su pitanja po meni, ne vaše pitanje, nego nažalost pitanja koja su u našoj državi otvorena. To su teme koje nikad zapravo na toj razini nisu trebali biti otvorene. Ne vidim u čemu je problem s tragom dužnosti koje obnašaju i gospodin Plenković i gospodin Milanović, zašto se tu ne sjeda redovno i ne analizira strateška ugroza ili prijetnje koje, strateške prijetnje koje, s kojima se Hrvatska suočava. Ne samo ovo što ste vi spomenuli, po nama se rat događa u Europi, cijene energenata, hrana, robne zalihe, nepostojanje ravnatelja robnih zaliha. Znači, to su sve teme koje se tiču svakog od nas. Dakle, u tom smislu, neodržavanje redovnog kontakta ja ne mogu opravdati ničim. Naravno, uvijek je za kontakt i za suradnju potrebne su dvije strane. Neprihvatljivo mi je da u Republici Hrvatskoj na tako važnim instancama nemamo dovoljno aktivne i zrele ljude koji su spremni prevazići ili zaobići te svoje nemogućnost komunikacije i u općem interesu sjesti i obaviti svoju dužnost na korist svih nas, jer mislim da građani su ih upravo birali zbog toga da bi nas zastupali u najbolje mogućoj mjeri.